ko hodi k gospodu, ako na putu i pada, no potom ustaje i ide naprijed, nalazi se među vojnicima Hristovim. Iguman Nikon. Imao bih mnogo toga da ti kažem povodom tvojih sumnji i žalosti, ali nijesam vješt pisanju. Ti si odabrao životni put koji je u naše vrijeme neobično težak i ako izdržiš do kraja, za sve svoje nevolje dobit ćeš, malo je reći, milion puta veću naknadu, pa ćeš čak, da ne kažem, zaboraviti i žaliti što su one bile i suviše male. Možda će ti to izgledati čudno, ali tako je. Ja sam duboko uvjeren da su čak veliki hrišćanski mučenici u davnini žalili što su premalo stradali i što nijesu mogli odgovoriti Bogu onom ljubavlju kojom su bili dužni da zavole gospoda. I ljubav prema čovjeku teži da se izrazi dijelom koje je ugodno voljenome, ma kakvih žrtava nas ono stajalo. Što je silnija ljubav, to je jača i težnja da se ona dokaže. A nesebičnu ljubav moguće je dokazati samo žrtvom. I kao što istinska ljubav nema granica, tako nema granica ni žeđ za samožrtvovanjem kao projavljenjem ljubavi. Ko ljubi Boga, taj hoće da strada za Boga. I u mjeri rasta njegove ljubavi rašće i njegova želja da sve podnese samo da se Gospod od njega ne udalji, samo da mu bliži bude. A čovjek ne može da ne ljubi Gospoda kada mu se već približi, tačnije kada se njemu približi Gospod. Može se pretpostaviti da su onaj nezaspivajući crv i neugasivi oganj u budućem životu u stvari jedna beskonačna žalost srca zbog toga što je bilo vremena kada je bilo moguće dokazati svoju ljubav prema Gospodu, pretrpjeti razna stradanja njegova radi, dokazati ljubav ne samo stradanjima, no i vjerom u njega usred svih sumnji, usred strahova, duhovne usamljenosti, svijesti o sopstvenim nemoćima, slabostima i drugo, zato što je bilo vremena, a mi ništa od toga nijesmo učinili. Gle, ovdje na zemlji i moguće je i potrebno dokazati svoju ljubav prema Gospodu unutarnjom odlukom. Vjerovat ću u tebe, ispovjedat ću svim snagama tvoje zapovijesti, stradat ću za vjeru u tebe, odreći ću se svega i svih ličnog života i srodnika svojih. Samo se ti, Gospode, ne odreci mene, ne dozvoli mi da izgubim vjeru i hrabrost i ne dozvoli da zaropćem na tebe ako me postignu i suviše teške žalosti i stradanje moja ili mojih bližnjih. Daruj mi da te zavolim svim srcem. Ako sačuvaš takvo raspoloženje, bit će ti lako da prođeš svoj životni put. Ako se pak budeš kolebao, ako pripustiš u srce sumnju, ako se pomračiš svjesnim narušavanjem zapovijesti Božjih i raslabiš svoju duhovnu snagu, ako ne budeš stalno prizivao u pomoć Gospoda, a posebno ako se pogordiš i pouzdaš u svoje snage, onda ćeš pasti i
prekomjerno otežati sebi život. Ali ni tada nemoj kloniti duhom, no se još više smiravaj i svu nadu svoju polazi na Gospoda i na njegovo milosrđe i njegovu pomoć. To jest pravilno nastrojenje, ali bez opita, bez mislenih padova i ustajanja, pravilnog se raspoloženja nećeš domoći. Ono se odlikuje dubokom sviješću o svojoj slabosti i nemoći da se živi onako kako iziskuju zapovijesti Božije, pa se Bog voli onako kako je On sam zavolio nas. A iz ovoga raspoloženja rađa se osjećanje skrušenja, plač srdačni, saznanje neotplativosti svoga duga Gospodu, to jest 10.000 talanata, riječju srce skrušeno i smireno koje Bog neće uništiti i iz kojega će se i roditi ona ljubav prema Bogu o kojoj sam govorio u početku. Pukom sopstvenom voljom i željom još se ne može zadobiti ljubav, no prije svega životom po zapovijestima, pokajanjem, plaćem zbog svojih padova, dubokim skrušenjem zbog toga što umjesto da ljubimo i ugađamo Bogu, stalno narušavamo njegovu svetu volju. Iz ovog plaća i skrušavanja rađa se strah Božiji, to jest strah da ni na koji način ne uvrijedimo Boga. Zatim se javlja osjećanje blizine Božije, što je prepodobni David izrazio riječima ovako: predezreh Gospoda mojego vinu. A zatim se postupno rađa čvrsta rješenost da je bolje umrijeti nego uzvrijediti Gospoda i lišiti se njegove bliskosti, te čovjek počinje da ispoljava čvrstinu u nevoljama, ne samo da ih mirno podnosi, nego i da blagodari za njih, to jest srce će osjećati radost zbog očišćenja putem nevolja i neko zadovoljstvo zbog toga što može trpjeti radi Boga i time ga voljeti. Šta da ti dam, Gospode, za sve što si mi dao? Oprosti zbog mnogoslovlja i možda zbog neblagovremenosti ovoga pisma, ali tvoja me je nevolja pokrenula da ti ovako napišem. Možda će ti biti od koristi i poslužiti za neku utjehu. Prijatelju moj, jedno te molim, nikada ne odstupaj od Boga, ma kako duboko da padneš, ma kako da sagriješiš i uvrijediš Gospoda, od čega neka te Gospod sačuva. No kao bludni sin, moli ga za oproštaj i uvijek iznova trudi se da živiš po zapovijestima. Onoga ko k meni dolazi, neću otjerati napolje. Ko hodi k Gospodu ispunjavanjem zapovijesti, ako na putu i pada, no potom ustaje i ide naprijed, nalazi se među vojnicima Hristovim i od Hrista biva uvjenčavan, makar i mnogih rana dopao u toj duhovnoj borbi sa svojim strastima, sa svojom palom prirodom i bijesovima. Neka te Gospod urazumi, neka ukrijepi vjeru tvoju i dobru volju tvoju,
neka te sačuva od svakog zla. Neka te Gospod blagoslovi. Iguman Nikon.